Ako si ikad doživio katastrofu u svom životu ili si tek na početku puta koji vodi ka uspjehu, ali se suočavaš sa prvim velikim izazovom, vjerovatno se pitaš kako ćeš preživjeti sve to. Na kraju ću ti pokazati kako možeš koristiti takve situacije da postaneš jači i izgrađuješ mentalnu snagu potrebnu za napredak. Sada, kao dio tima koji vam pomaže da izgradite snažan karakter, razmotrit ću detaljno kako preživjeti katastrofu i iz nje izaći kao pobjednik. Katastrofa, ma kakva bila, može značajno uticati na naš mentalni stav i karakter. Ona nas može iznenaditi i ostaviti bez vazduha, što nam otežava dalje kretanje. Međutim, upravo u tim situacijama moramo biti spremni da odgovorimo na izazov i pokažemo koliko smo snažni. Prvi korak u preživljavanju katastrofe jeste prihvatanje stvarnosti. Često, ljudi troše mnogo vremena na negiranje ili bijeg od problema, a to samo produljuje patnju. Umjesto toga, trebaš stati čvrsto na zemlju i shvatiti da katastrofa jeste stvarna, ali da ona nije kraj sveta. Drugi korak jeste izučavanje situacije. Neko će poznati američki autor rekao da je važno naučiti iz svojih grešaka, a ne samo njihovo izbjegavanje. Zato je bitno da razmotriš šta se dogodilo, koji su bili uzroci i kako to nešto možeš izbjeći u budućnosti. Treći korak, koji je možda najvažniji, jeste održavanje fokusa na ciljeve. Katastrofa može biti veliki udarac, ali ako imaš jasan cilj, to te može oterati od patnje i usmjeriti ka boljoj budućnosti. To znači da moraš imati jasno pred sobom šta želiš postići, a zatim stvoriti plan kako to učiniti. Pored toga, važno je imati podršku oko sebe. Ljudi koji su spremni da te podrže i pomognu u teškim vremenima su neprocjenjivi. To mogu biti prijatelji, članovi porodice ili čak i profesionalci koji se bave mentalnom podrškom. Na kraju, kao što sam obećao, ću ti pokazati kako možeš koristiti katastrofu kao šansu za rast. Ona te može natjerati da budeš kreativan, da tražiš nove rješenja, da razvijaš mentalnu snagu koja će te odvesti dalje od bilo čega što si ikad sanjao. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.